Dvije najveće stranke u Hrvatskoj tek trebaju dati svog kandidata za glavni grad. Izvjesno je da o tome razmišlja i kroz 10 dana bi trebao odlučiti HDZ-ov potencijalni kandidat Damir Vanđelić. A hoće li SDP-ov biti Gordan Maras, saznaćemo u minutama koje slijede. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljicama i gledateljima. Prije nego što krenemo na tu temu, samo vas molim komentar na ovo što je danas itekako odjeknulo slučaj Tušek. Kako vi vidite čitavu ovu situaciju? Pa ono što mogu reći je da, nažalost, HDZ je rodonačelnik ovakvog načina ponašanja, utjecanja na lokalnoj razini. Mislim da u Republici Hrvatskoj upravo lokalni šerifi predstavljaju još jedan veliki problem. Kada pogledate samo situaciju koja se dogodila u Požegi, u njihovoj županiji, to je HDZ i tu treba jako puno stvari koje treba raščistiti. Neću sad spominjati župana Žinića, ali očito je da u lokalnim sredinama, pogotovo tamo gdje je HDZ u poziciji, se mnoge stvari na ovaj način događaju. Moram priznati da nisam slušao snimku, niti detaljno upoznat sa razgovorom koji su vodili ova gospoda, ali vjerujte, od HDZ-a me ništa ne iznenađuje. Hoće li vas iznenaditi ukoliko kandidat HDZ-a za grad Zagreb bude Vanđelić? Pa ja se ne bavim HDZ-om, jer HDZ je, kao što znate, proteklih 8 godina bio u gradu Zagrebu podupiratelj Milana Bandića i sa te strane držao mu štangu i omogućavao da provodi svoju politiku. U ovom trenutku su oni u koaliciji, znači nema proračuna koji HDZ nije podržao i na neki način podijelio plijen sa gradonačelnikom Bandićem. Tako da ja mislim da HDZ-ov kandidat kogod bio nema tu vrstu legitimiteta da donese promjene u grad Zagreb. A što se tiče gospodina Vanđelića, vidimo kako efikasno pod navodnicima ide obnova grada Zagreba. Fond je tu uspostavljen. 10 mjeseci od obnove grada Zagreba nema gotovo pa ništa. Znači ništa se nije obnovilo osim ono što su sami građani radili. I sa druge strane, danas smo imali jednu presicu i upozorili smo na činjenicu da u gradu Zagrebu postoje stotine ljudi koji plaćaju grijanje 4000 kuna mjesečno, žive u kontejnerima isto kao ljudi u Sisku ili Petrinji ili Glini, i ta vrsta nejednakosti nije prihvatljiva za Zagrepčane. I mi smo uputili u gradsku skupštinu prijedlog i uvjeren sam da će gradska skupština prihvatiti, jer je to jedino ispravno da se na Zagrepčane i Zagrepčanke ne zaboravi. Sa te strane, kada vam govorim tu cijelu koncepciju, odnosno šta se dešava u gradu Zagrebu, i kada vam govorim da je za to nadležan gospodin Vanđelić, možete procijeniti koliko će biti uvjerljiv u kampanji, odnosno koliko će građane uspjeti uvjeriti da će ta obnova biti efikasna i brza. A sa druge strane, ja mislim da obnova grada Zagreba mora biti najvažnija tema ove kampanje za lokalne izbore u svibnju mjesecu. Koliko će Vanđelić biti uvjerljiv, vidjet ćemo kroz nekih 10 dana ukoliko se odluči na to. Koliko ćemo morati čekati da vidimo hoćete li SDP predstavljati u toj istoj utrci vi ili Joško Klisović? 3 dana. 3 dana i to ćete biti vi ili Joško Klisović? To će biti osoba koju predloži gradski odbor, odnosno na moj prijedlog izglasa gradski odbor. I to je ono što, mislim, građani vrlo dobro znaju. Znaju ko je predstavljao SDP, ko se borio za SDP, ko je dobio povjerenje članica i članova da vodi SDP. Ja vjerujem da ćemo u samoj kampanji, i to je moja intencija i prijedlog koji ću dati na gradskom odboru, će upravo ići za time da maksimalno mobilizira stranku i da članice i članovi zajedno, jer nismo u ovom trenutku bitni građanima mi, šta ćemo se mi unutar sebe dogovoriti. Mi moramo građanima poslati poruku šta ćemo raditi naredne 4 godine, kako ćemo građanima objasniti da bi mi bolje radili posao, motivirati sve ono što SDP može ponuditi i svakog birača koje možemo izvući na biračko mjesto. I sa te strane moj prijedlog mora biti takav, koji će homogenizirati i ujediniti stranku i na neki način predstaviti biračima što to SDP nudi drugačije u naredne 4 godine. Mislim da je to najvažnije. U ovom trenutku, nažalost, je fokus stavljen upravo na suprotno, i ja mogu reći da mi imamo jedan strašan problem, a to je da kada se nešto dogovorimo, onda pojedinci neodgovorno puštaju određene stvari u medije i zabavljaju medije i u biti skreću fokus sa najvažnije stvari, a to je promjena
u gradu Zagrebu i sad umjesto da vi mene pitate kako ćemo mi obnoviti grad Zagreb, šta ćemo napraviti, kako ćemo obnoviti škole. To vas mogu pitati tek kad budete u poziciji da to mijenjate. Prvo morate postati gradonačelnik, zar ne? Mi sad pričamo o temi koja je nametnuta u medijima, koja nije po meni u trenutku nevažna. Ne, pričamo o temi koja prethodi svemu ovome što vi govorite. Vi možete pričati kako ćete promijeniti što god želite, ali ako niste u poziciji to mijenjati, onda je to... A ja sam, gospodine Perušić, u poziciji jer sam predsjednik SDP-a grada Zagreba. Znači, ja već ali niste godine... na vlasti. Ja već, da, ok, znači nisam u poziciji vlasti, ali vjerujte mi, nakon lokalnih izbora u svibnju mjesecu SDP će biti dio promjena u gradu Zagrebu, imat će odgovornost za grad Zagreb. A u ovom trenutku već SDP značajno utječe zbog toga što, vjerujte mi, ovi ljudi ne bi imali naknadu za struju, nažalost, koju plaćaju već nekoliko mjeseci, preveliku da SDP to nije predložio. Ne bi bilo također niti statičkog elaborata koji će grad napraviti za sve škole i vrtiće koji smo također predložili u gradskoj skupštini. Znači, SDP je onaj koji predlaže konkretna rješenja i za ta rješenja se čak i iz opozicije bori. Reći ću vam jedan ovako možda sitan, ali za tisuće naših sugrađana vrlo važan detalj. Ja sam kao oporbeni zastupnik u Hrvatskom saboru uspio se izboriti da se ukine Zakon o najmu stanova, odnosno ove štetne izmjene koje su išle na štetu naših zaštićenih najmoprimaca. Znači, u gradu Zagrebu 8000 naših sugrađana i sugrađanke, odnosno 2000 obitelji su maknuta im je omča naknade, odnosno najma koje su morali plaćati 200% više nego što su plaćali prije. Znači, pravedno rješenje se može isposlovati i kad ste u poziciji i kad ste u opoziciji. Puno je čak i teže to raditi iz opozicije, zato sam posebno ponosan na naše projekte, odnosno rješenja i prijedloge koje smo radili iz ove pozicije. U svjetlu svega toga što kažete da ste napravili, bi vas onda na nekoj osobnoj ljudskoj razini pogodilo kada bi kandidat iza kojeg bi stao predsjednik stranke bio Joško Klisović? Znači, mene u politici na osobnoj razini ne smije ništa pogoditi. Ja moram gledati interes građana grada Zagreba i moram gledati interes stranke SDP-ovaca, SDP-ovki, članica i članova. I vjerujte mi, jako sam dugo u ovom poslu, na tu vrstu osobnog šta bi me pogodilo, već me odavno ne bi bilo u politici. Jako puno puta sam osjetio nepravdu na svojim leđima, ali i dalje se borim za građane i za svoje sugrađane i za svoju stranku i za članice i članove SDP-a. U oči odluke ste razgovarali s predsjednikom stranke. Sa te strane, to što će mene nešto osobno pogoditi nije najvažnija stvar. Jeste li u oči izbora razgovarali sa Peđom Grbinom? Razgovaramo mi cijelo vrijeme. Koje su informacije, koji su signali koji vam šalje? Hoćete li onda vi biti taj čovjek? Signali su da ćemo zajedno raditi kao što smo radili do sada. Inače, ja se sa Peđom znadem preko 20 godina. Dok sam bio predsjednik Foruma mladih, on je bio tajnik Foruma mladih i surađujemo, znači, već više od 20 godina. Mi nemamo problem jedan između drugoga i na kraju će rješenje biti ono koje je u interesu građana grada Zagreba i SDP-a koje će ta osoba predstavljati na izborima. Znači, nije to pitanje jedne osobe, nije to pitanje mene, kolege Grbina, nego je to pitanje kako ćemo se prezentirati, ko se bavi o tim temama, ko može ponuditi određenu energiju građanima, ko je emocionalno vezan uz te teme, odnosno ko želi i ko se želi izboriti za određene stvari u određenoj kampanji. To je vrlo važno reći. Znači, ja sam u svakom svom političkom nastupu i u svakoj svojoj političkoj borbi, odnosno prezentaciji, se morao izboriti za svoj prostor i to će biti i sada. Znači, tu nema da ti neko nešto pokloni, da dođeš na gotovo, nego jednostavno moraš ponuditi neku energiju i izboriti se za to. Kao što bi rekao Zoran Milanović, izađi i bori se. U red, ukoliko vam građani Zagreba poklone svoje povjerenje na izborima, a vi pod pretpostavkom da budete kandidat SDP-a, hoće li glavni partneri biti ovi s kojima je sve puklo nedavno? Partneri će biti oni koji uđu u gradsku skupštinu. Pretpostavka je da možemo ući u gradsku skupštinu. Meni je žao što su oni na valu određenih anketa odlučili da idu protiv i Bandića i SDP-a. Znači, mi ćemo biti na kraju, ja sam siguran, u gradskoj skupštini prisiljeni pod navodnicima ili navedeni na suradnju, jer sigurno neću surađivati sa HDZ-om i sa Bandićevom strankom. Tako da to je nešto što je realnost, to je i sada realnost, i prije ankete i poslije ankete, vjerojatno na izborima za grad Zagreb. Znači, ako će
se desiti promjene u gradu Zagrebu, bez SDP-a to nije moguće. I žao mi je što su neki to smetnuli sa uma i bacili u fokus svoj osobni stranački interes, a ne interes građana da se što jednostavnije dogodi promjena u gradu Zagrebu. I pitanje za kraj, vidjeli smo kada je Biden ušao u ovalni ured, odmah je potpisao nekoliko izvršnih odredbi, naredbi. Vaš potez kao gradonačelnik, ako to postanete? Prvi potez je restrukturiranje grada, odnosno smanjenje gradske i postavljanje efikasnije gradske uprave. Očekivao bi mandate na raspolaganje svih pročelnika u gradskoj upravi, u holdingu, i da vidimo s kojim ćemo timom nastaviti raditi, odnosno mijenjati grad Zagreb. Znači, to je jedna od prvih operativnih stvari, i nakon toga bi slijedio rebalans u gradskoj skupštini, gdje bi izdvojio više novca za obnovu Zagreba i pomogao građanima kojima, nažalost, niko nije pomogao već ovih zadnjih 10 mjeseci. Sve jasno. Puno vam hvala na ovom gostovanju danas. Hvala vama i pozdrav vašim gledateljicama i gledateljima.